gde ste narkomani kako ste. Danas pravimo još jednu epizodu činjenica koje svi ljudi sa bar 0,5% mozga znaju, ali kažem da su zanimljive tako da vas clickbaitam, a pokušavam da ispadnem smiješan iako ovo uopšte nije smiješno pa sam depresivan. Činjenica broj 1. Vaši roditelji, ako su vjenčani na isti dan. Činjenica broj 2. Životinja koju kontrolišete u igrici Flappy Bird nije zapravo tigar već je ptica. Činjenica broj 3. Albert Einstein je bio živ prije nego što je umro. Činjenica broj 4. Ako kliknete like dugme ispod ovog videa ono popravi. Pokušajte sami. Činjenica broj 5. Bora Drljača zapravo nije Bora već je čovjek, a Bora mu je ime. I to bi bilo to za ovaj jadni video, hvala na gledanju.